na početku, a usput sada ćemo malo onome što zanima naše starije sugrađane, a to je kako se snaći u ovim novim tehnologijama. Pričat ćemo o mobitelima. Jučer jedna iznimno zanimljiva radionica na Lokvama, u petak na Bolu, a između u našem studiju predsjednik udruge za edukaciju građana, inženjer Mate Herceg. Mate, zdravi, veseli bili, dobrodošli u program Radio Splita. Pozdrav vama i vašim slušateljima. Evo, za početak prvo nekoliko riječi o kakvim se radionicama radi vezano uz mobilne uređaje. Pa evo, možda ste već upoznati s našim radom. Od 2012. godine radimo besplatne edukacije. U početku rad na računalu, na prijenosnom računalu, ali evo u zadnje vrijeme na pametnom telefonu. Jel? Ove godine smo krenuli, tako reći, u novu školsku godinu. Radit ćemo najviše pametne telefone. Evo, u srijedu je bila jedna edukacija u Kotaru Lokve, gdje smo konkretno se prilagodili našim polaznicima koji su mučili muku sa punim telefonom. Znači, prepunio bi se fotografija i sad što dalje, da li ga baciti, kupiti novih, ali onda smo i naučili doslovno slike prenijeti na računalo, osloboditi memoriju i naravno koristiti dalje mobitel. Bilo je dosta zanimljivo, svi su probali, svi su zadovoljni i evo možemo najaviti ovaj petak u 9 sati, ista tematika, gradski Kotar Bol. Svi se pozivaju, jel? Vidio sam fotografije, skoro pa ću vam ponestati prostora pa u Kotarevima. Ova zadnja edukacija bilo je 30 naših sugrađana. Čujte, dok je god besplatno imamo ambiciju, naravno nije problem primiti svakoga. Da, imate pomoć grada. Tako je. Zahvalio bi se evo gradu Splitu i županiji koji su nas podržali u svim našim projektima i u informatičkoj opremi i u nekim sredstvima, tako da evo bez njih ne bi ni bili ovako aktivni. Tako da evo, uistinu zahvaljujem se. Da, tko su bolji učenici, starije gospođe ili starija gospoda? Pa bude vam tu svega, odu te teme malo i dalje od informatike kad se zakuhta. Neću ja pitati što oni surfaju. ali u principu su dobri, slušaju me, nema nekih problema s njima. Da, dobro, uvijek im trebaju pomagala kao i nekima ovdje, recimo slušalice, tako ako ne čuju ili eventualno naočale. Većinom ta rezolucija na mojim ekranima je puno uvećana da im bude lakše, jel? Da, mora se tako. Između ostalog, na kraju dobiju jednu besplatnu uputstvo. Tako je, zahvaljujući gradu napravili smo jednu malu skriptu prilagođenu njima sa velikim slovima za rad na pametnom telefonu, tako da evo, slobodno tko želi može doći u petak pa ćemo se dogovoriti za tu skriptu. Je neko rekao, slušajte, moja Nokia 63010 ili Ericsson 688 nešto ne mogu slikati. Bude ih koji se još boje iti pristupiti tom telefonu, ali evo zato smo mi tu da ih oslobodimo tog straha, dakle ne mogu ništa pogriješiti, to je čisto dobra volja i malo samo pažnje i naučit će se bar one osnove, javiti se, poslati